To je tako, mi smo cijepljeni u to, nismo toliko eksponirani, ali nam Dinamo znači uz obitelj, uz tu zemlju u kojoj živimo, znači nam sve. I bez njega ovaj grad, ova država, ova zemlja, ovaj narod nije isti nama. Koji novi... Neko kroz istu prizmu Hajduka gleda tako Hrvatsku i neka, to je odlično. Mi nemamo nikakav lukrativni motiv. Nikakav. To možete provjeriti. I mogu vam sad potpisati da ga neću ni imati. Nikada. Ja svoj život ostvarujem negdje drugdje, zarađujem negdje drugdje, a u Dinamu sam zato što volim taj klub. Točka.